svake noći Boga za te molim, pivajući kamenuni drači. Kroacio, kamate te voli, umora si, samo mi ne plači. Sve ću pisme pokloniti tebi, smeđanine neka mi prekite. Kroacio, Isuse te ljubi, ja te volim. Kroacio, Isuse te ljubi, ja te volim da imati nite. Još se sićam oni križi, što mi uvijek priča čača. Nemoj sine, nek te rani kora kruva, kaplja vina zrno soli, nek ti kušir bude sina, al Hrvatsku sine voli. I sme će ti pivati slavu, svirat će ti moje mandoline, svaku sobu ove zemlje ljubi. Kad u trak se šolje mimo sine, svaku sobu ove zemlje ljubi. Kad u trak se šolje mimo sine, još se sića oni križi, što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, to je kamen, maslina i drača. Nek te rani kora kruva, kaplja vina zrno soli, nek ti kući bude sina, a Hrvatsku sine voli. Nek ti kući bude sina, a Hrvatsku sine voli. Svake noći Boga za te molim, pivajući kamenuni drači. Kroacio, kamate te molim, umora si, samo mi ne plači. Sve ću pisme pokloniti tebi, smeđanine neka mi prekite. Kroacio, Isuse te ljubi, ja te volim da imati nite. Kroacio, Isuse te ljubi, ja te volim da imati nite. Još se sića sine nikud iži, to je kamen, maslina i draža. Nek te rani kora kruva, kaplja vina zrno soli, nek ti kušir bude sina, al Hrvatsku sine voli.
smeđe ti pivati slavu. Svirat će ti moje mandoline, svaku stopu ove zemlje ljubi. Na dugrak se šolje mimo sine, svaku stopu ove zemlje ljubi. Na dugrak se šolje mimo sine, još se sića. Nemoj sine nikud ići, to je kape, maslina i drača, nek te ravi kora kruva, kaplja vina, zrno soli, nek ti kući bude sina, a Hrvatsku si. I da li kojim rodom krvca vaša rodi? Jer roblje još smo, s njim samo oslobodi, dok smrt je blizu gluha našeg plemena. A kukavan je Hrvat novog vremena, te pušta da ga stranac k stalnoj smrti vodi. Ne opiru se danu, krotko janje hodi i ne zna zbacit groznog rodstva vremena. Al vrcnuti će iskra iz vaše kremena, ja vjerujem, ja znam. Da zar da uzalo duh, sve žrtve vam i mučeništva budu. Da. Roditi će rod od slavnog sjemena. A ako neće, sam ću zazvat pakla vatre da spale sve i grom da ropski narod sam. Spake noći, Boga za te moli, pivajući tame duni drači. Kroacijo, kamate te moli, umora si, samo mi ne plaći, sve ću pisme pokloniti tebi. Smeđanine, neka mi prekite, Kroacijo, izlušete ljubi. Ja te volim, ga imati nite, Kroacijo, te ljubi, ja te volim da ima ti nite, još se sića voli križi, što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, to je kamen, maslina i drača. Nek te rani kora kruva, kaplja vina zrno soli, nek ti kući bude sina, a Hrvatsku sine voli. I smeće ti pivati slavu, svirat će ti moje mandoline, svaku stopu ove zemlje ljubi. Na dugrak se šolje mimo sine, svaku stopu ove zemlje ljubi. Na dugrak se šolje mimo sine, još se sića mnogi križi, što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud.
čuvam, kaplja vina zrno soli, nek ti kući bude sina, a Hrvatsku sine voli, nek ti kući bude sina, a Hrvatsku sine voli. Pane noći, Boga za te moli, pivajući na meduni drači, Kroacijo, kamate te voli, umorna si, samo mi ne plači, sve ću pisne pokloniti tebi, smeđanine neka mi prekite. Kroacijo, izlušaj te ljubi, ja te volim, Kroacijo, izuše te ljubi, ja te volim da imati nite, još se sića oni križi, što mi ljubi priča čača, nemoj sine nikud iži, tvoje kamen maslina i drača, nek te rani kora kruva, kaplja vina zrno soli, nek ti kući bude sina, a Hrvatsku završna molitva. Svemogući i vječni Bože, ti zajedno nad živima gospoduješ i nad mrtvima. Smiluješ se svima za koje unaprijed znaš da će vjerom i djelom biti tvoji. A za ove koji smo danas molili, znamo da su se borili za svoju vjeru i za svoju domovinu i za svoje obitelji. Zato te mi sada ovdje kod ovoga križa ponizno molimo, koji su pošli prije nas ovoga svijeta, u vječnost, po zagovoru blažene djevice Marije, svetog Mijovila i svih svetih, milostivo neka zadobiju oproštenje svih svojih grijeha, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. U ime Otca i Sina. Negde rani korak ruva, kaplja vina zrno soli, nek ti kući bude sina, a Hrvatsku sine voli, nek ti kući bude sina, a Hrvatsku sine. Svi moji dragi promijenjeni, ja vas sve skupa pozdravljam na današnji dan kada obilježavamo 130 godina naše općine. Ovo što smo danas odradili bio je samo povod ovih 130 godina općine promjena. Inače, glavni akcenat smo konačno zaključili da se nakon 18 godina i otvori na dostojanstven način obilježi spomen soba za sve one koji su u proteklom domovinskom ratu dali svoje živote i na najokrutniji način naše civilne žrtve Rominjani koji su ostali za vrijeme okupacije ovdje
položili živote za našu domovinu Hrvatsku. Ja se moram, kao što je fra Petar Pletkosa rekao, vratiti malo povijest, jer povijest je naša učiteljica budućnosti i moram napomenuti da smo mi na ovim našim područjima još od kraja 6. odnosno od početka 7. stoljeća, da je ovo bila srž, odnosno jezgra buduće Hrvatske države. Počeća sam vašim pozivom na obilježavanje 130. rođendana ove pravijeke općine, te ovom prigodom i zahvaljujem na pozivu, a svim žiteljima Promine čestitam 130. obljetnicu postojanja, uz želje da u narednom razdoblju općina ostvari svoje duhovno i materijalno blagostanje. A sad nešto o odnosu Šibensko-kninske županije i općine Promjena. Zaista, evo, kao i vaš načelnik, 2 mjeseca smo, ba ja kao zamjenik župana sam na funkciji zamjenika župana, ali moram istaknuti itekako dobru suradnju sa načelnikom i nadam se da će sve ovo što je načelnik naveo, a što planira ostvariti u budućem mandatu, da ćemo zajedničkim snagama napraviti da žitelji Promjene ponaosob mladi ostanu na ovom području, da mogu najprije naći sve radno mjesto, samim time i priskrbiti sebi jedan normalan život, sebi i svojim obiteljima. Ja neću nabrajati što je sve napravljeno u prošloj godini od strane županije, samo ću istaknuti da je županija potpomogla općinu Promjena sa iznosom od 30.000 kuna za ono normalno funkcioniranje općine. Ja znam možda da je to i premalo, ali s obzirom kakva je situacija u kojoj se nalazi cijela Republika Hrvatska, a samim time naša županija, mislim da je koliko toliko koristilo općini Promjena. Kao što rekao, nastojat ćemo zajedno graditi bolju budućnost općine Promjena na korist svih žitelja ove prelijepog kraja. 130 godina brojka koja svjedoči o vašem postojanju i krajevima, a isto tako vas podsjeća na sve ono što ste vi i vaši stari prošli da bi ostali na ovom prostoru. Danas, što je jako lijepo od vas kao ljudi i od ove sredine, sjetili ste se onih koji su nedavno, ne tako davno, dali najveću žrtvu da bi na ovim prostorima živjela sloboda, da bi se na ovim prostorima nadalo i da bi se na ovim prostorima gradilo. Platili smo najveću moguću cijenu koja obvezuje sve nas, i vas Prominjane, ali nas koji smo iskreni prijatelji ovoga kraja i koji smo iskreni domoljubi i građani ove zemlje, da zajedno marljivo i radno radimo na prosperitetu i da se na ovim prostorima vašim marljivim radom i zalaganjem uz potporu onih koji vam žele odista dati ruku prijateljstva i podrške stvore bolje uvjeti života. Sretan vam dan općine, 130 godina općine Promjena, međutim, ja bih rađio da ovaj dan bude dan zahvale svima onima koji su dali živote da mi živimo ovo danas pod vodstvom prvog hrvatskog predsjednika, dali su sve ono što su imali da bi mi mogli živjeti u boljoj i ljepšoj Hrvatskoj državi. Neka Bog čuva Promjenu, Promjenice i sve vas skupa i živjeli do sljedeće 131. obljetnice općine Promjene. Gospodo i nazoviće, najprej bih pozdravio Hrvatskinu Bogdanu i branitelje Sviva. Pa onda redu gospodina načelnika, saborske zastupnike, braniteljske udruge, načelnike, ostale suborce, gospodine generala, u ime ministra i ministarstva branitelja. Ja ću danas govoriti, mislim sam tako da govorim i šta da kažem. Nisam dobio naputak od ministra, jer ono što ću ja sad reći od sebe, da to su ti ne bi se dođio. S obzirom na broj stanovnika i broj žrtava, mislim da je Promjena
u srazmjeru jedna od prvih i najvećih država Hrvatske. I zato mislim da je danas trebao biti gospodin ministar tu, da je trebala biti cijela hrvatska vlada tu. Ja neću govoriti politički, ja ne znam govoriti politički. Danas sam slušao u spomen sobu i kad sam vidio malu Mariju, koja mi je ljeto igrao suprane, umrla je na mojim rukama. Obvezuje me da kažem istinu, samo istinu. Izgleda da u ovoj Hrvatskoj sve četve nisu istine. To su proskule naših političara, da su sve žrtve iste i da zaslužuju isti pijetite, isti istragu, isto kažnjavanje, lažno. Pitam vas ko je odgovarao za 44 ubijena civila na području ove općine. Danas prolaže tezu kroz udruge razne. Oni su u građanskom ratu. Dokument gospodin Puhovski, koji je dnevni komentator svega u Hrvatskoj, još njih desetak. Da ga upita se, zašto državno odvjetništvo nikada nije stražilo ono što se dogodilo 10.7.89. u Puljanima. Kad su ubijeni Mišo Čajkić, pošteni Srbinic, Mupa Drniš i Jasim Ahmetović, mali razvodni desetak koji je bio na straži tu. Možda bi tad saznali prave odgovore i ne bi spominjali nikada građanski rat i opciju građanskog rata. Znaju oni to dobro. Šta da vam kažem? Bilo je teško živjeti uvijek u ovom kašu. Teško je doći do ovdje. Ovdje je neka pustoš. Interesantnije su pozornice od Briona do Dubrovnika. Ali ja onima koji zaboravljaju svoju žrtvu i svoju prolivenu krv, ne poklonim se njima, a klanjaju se drugima, lažno se klanjaju i tim drugima. Ja ne znam što više reći. Toliko je pisan u meni. Kako da živi ova promjena, kako da živi kompletna Zagora od Imotskoga. Kako u Kninu može postojati 5 timova medicinskih. Da ne bi kome okaboliranih Srba pozvalo. A na 800 km kvadratnih ima jedan tim u Drnišu i u Imotskoga. To put naših političara. Mi kad smo gradili u državu imali potporu 90% građana, a referendum. Sada je ukupno na biralište izađe 40 i nešto posto građana. Mislim da se s tim rekao sve. Hvala vam. I tiho želim ti snage i sposobnosti da izvučeš ovaj kraj. Imaćeš našu potporu. Amen.